Za dugogodišnji nesebičan rad, predanost i doprinos odgoju i obrazovanju brojnih generacija djece i učenika, zahvalnice i simbolične poklone učiteljima i nastavnicima, stručnim suradnicima, nenastavnom osoblju kao i odgojiteljima s područja Varaždinske županije, uručila je zamjenica župana Silvija Zagorec. Na taj način im želimo zahvaliti na njihovom trudu, radu, entuzijazmu, posvećenosti našim učenicima i djeci, jer upravo su oni ti koji su čuvali to naše blago, prenosili im znanje i od njih oblikovali mlade i kvalitetne ljude koji će danas sutra biti nositelji našeg društva. Koristim priliku da im čestitam na njihovom dosadašnjem radu, a isto tako, s obzirom da se nalaze na svojevrsnoj prekretnici u životu, želim im da korisno, uspješno i na svoje osobno zadovoljstvo iskoriste buduće, odnosno umirovljeničke dane koje im predstoje. Mara Malenica bila je učiteljica njemačkog jezika u osnovnoj školi Antuna Ivana Kukuljevića u Varaždinskim Toplicama. U mirovinu je otišla nakon više od 44 godine radnog staža. Ja sam i djeci svoje govorila, važno je u životu raditi posao koji voliš. Ja sam svoj posao jako voljela, voljela sam djecu, dobro sam se slagala s kolegama i radili sam u jednoj jako lijepoj i ugodnoj atmosferi. Zadnje moje radni staž je bio u učeničkom domu Varaždin. Radila sam prvo kao stručna suradnica, kasnije kao odgajateljica. To je bilo nekih 20 godina. Bilo mi jako lijepo, bila sam jako sretna, jako zadovoljna i eto, hvala Bogu, doživjela sam i taj dan da mogu ići u mirovinu. Relativno zdrava i mislim da je to to, da je to ono koje bi svako od nas trebao željeti i biti sretan da se desi. Profesor fizike Damir Kliček, poznat kao voditelj Centra izvrsnosti za fiziku Varaždinske županije, u mirovinu odlazi nakon više od 37 godina radnog staža. Počeo sam u osnovnoj školi Molovama, pa sam par godina radio u medicinskoj školi i onda sam ostatak 35 godina u elektrostrojarskoj školi. Dosta sam bio na natjecanjima iz fizike, znači od 87. pa do današnjih dana bio sam na svim državnim natjecanjima. A i doveo sam puno učenika na to državno natjecanje, tako da je elektrostrojarska škola posebno poznata po tome. Od 79 djelatnika škola i dječjih vrtića umirovljenih u prošloj školskoj godini u Varaždinskoj županiji, njih čak 39 ima više od 40 godina radnog staža, što pokazuje koliko su voljeli svoj posao.